Prije nepunih 7 dana, 27. lipnja zauvijek nas je napustio jedan mladi čovjek. Izgubili smo jedan mladi život, 31 godinu bilo je tom čovjeku, bolovao je od cistične fibroze. Premda mlad, bio je jedan od najstarijih bolesnika u Hrvatskoj sa tom dijagnozom. Što je cistična fibroza? Teška i sistemska, vrlo rijetka i nasljedna bolest od koje u Hrvatskoj trenutno boluje oko 150 ljudi. Cistična fibroza zahvaća sve organe u tijelu i ako ste malo pratili, primijetili ste da smo u proteklih nekoliko dana i tjedana potaknuli jednu inicijativu da se lijekovi odnosno grupa lijekova za cističnu fibrozu stavi na listu HZZO-a. 6. srpnja, dakle idućega utorka, održat će se posljednja sjednica prije jesenske pauze. Posljednji je čas i zadnji i jedini čas prije jeseni da se kombinacija lijekova koji se zovu Kaftrio, Orkambi i Kalideko uvrste na listu lijekova. Posljednja je to šansa za mnoge od 150 ljudi u Hrvatskoj koji boluju od ove izuzetno teške i nemilosrdne bolesti. Razmislite, 150 ih je, najstariji je bio star 31 godinu. Razgovarao sam naravno sa svim stranama u ovome procesu. Da se razumijemo, uvijek treba saslušati sve. Zahvaljujem se i gospodinu ravnatelju HZZO-a, gospodinu doktoru Lucijanu Vukeliću na vrlo korektnom i razumnom razgovoru u kojem je skrenuo pozornost na nekoliko činjenica. Ta kombinacija lijekova po tvrdnjama nije lijek nego suplement, terapija je vrlo skupa i pacijenti ju moraju primati doživotno. Nažalost, koliko god razum ponekad nalagao da se prihvatimo brojki, da se prihvatimo računica pa da množimo osobe, troškove i godine, u ovome slučaju kada je riječ o ljudskim životima na to nitko od nas nema pravo. Dakle, zahvaljujem se lijepo. Još jednom najljepše se zahvaljujem saborskim zastupnicama i zastupnicima, trenutno ih je eto ovdje 40-ak koji su potpisali ovu inicijativu da se na sjednici Povjerenstva za lijekove idućeg utorka ova kombinacija lijekova za cističnu fibrozu stavi na listu HZZO-a. Apeliramo i molimo da to tako i bude. Molim u ime svih 150 oboljelih, u ime njihovih obitelji, a naravno i u ime cjelokupne hrvatske javnosti. Ako već želimo raditi izračune u kojima nam je faktor ljudski život, eto, čista matematika govori nam da takvim pacijentima treba, da bi ostali na životu, barem jedna transplantacija plućnoga krila koja košta između 1 i 5 milijuna kuna. Želimo li naravno još dalje bacati brojke i to u jednadžbu u kojoj imamo ljudske živote? Sjetimo se da u Hrvatskoj od najčešćih bolesti, a to su bolesti srca, krvnih žila, šećerne bolesti, hipertenzije i kancerogenih oboljenja umire oko 40.000 od otprilike 50.000 preminulih godišnje. Većina tih bolesti izazvana je nezdravim načinom života. Eto i tu još jedne računice. I tu stoje neki veliki, ogromni novci koliko zahtijeva liječenje za takve osobe, a eto novaca za one koji boluju od cistične fibroze nema. Na koncu konca, evo ovih dana su u tijeku uhićenja gdje smo vidjeli da je samo u jednoj aferi na jednom malom projektu zamračeno 5 milijuna kuna. 5 milijuna kuna znači život za mnoge od 150 oboljelih od cistične fibroze. Dakle, molim vas, mi ćemo nastaviti skupljati ove potpise jer bojimo se da na sjednici Povjerenstva za lijekove 6. srpnja ove godine od odluke, to jest pozitivne odluke, neće biti ništa. Nećemo stati, nećemo prestati boriti se za tih 150 iako se bojimo da će ih do nove jesenske sjednice Povjerenstva za lijekove biti puno, puno manje.